Strossmayerova ulica u Osijeku, osim što je poveznica centra i zapadnog ulaska u grad, ujedno je i prometnica riskantne vožnje i većeg broja prometnih nesreća. No najviše su ipak ugroženi pješaci, kojima je često prelazak te ceste prava mala noćna mora, na što su upozorili i članovi osječkog HDZ-a, sazvavši u tu svrhu konferenciju za novinare pod nazivom Strossmayerova cesta, a ne autocesta. Iako prometni znakovi i više nego jasno pokazuju kako se ograničenje brzine penje s 50 na 70 km/h nedaleko od Rokove crkve u smjeru zapada, Strossmayerova ulica od prvih kućnih brojeva opasna je zona za pješake. Izlaskom na Strossmayerovu ulicu znamo i sami da vozila dodaju brzine, pogotovo nesavjesni vozači, te je ugrožena s tim sigurnost prelaska preko 3 pješačka prelaza koja se nalaze na ovoj kratkoj dionici. HDZ gradske četvrti Gornji grad apelira zato na mjerodavne da se iznađe sigurnije rješenje za potez od trga Ante Starčevića do Rokove crkve. Mi smo predlagali da se postavi semafor kao što se nalazi mjerač brzine, kao što se nalazi na Drinskoj cesti, da se postave ležeći policajci ili kako već struka kaže. Najbolje, mi s tim slažemo. Samo da je sigurnost pješaka neupitna. No nisu samo pješački prijelazi nesigurni za pješake, opasno je čak i kretanje pločnikom, u što smo se mogli i sami uvjeriti. Prošle godine bivšoj tadašnjoj vlasti uputili smo zahtjev i dopis da se riješi prilaz na ovo parkiralište iza nas, te smo tražili da se isto parkiralište dolazi na način sa istočne i zapadne strane Gornjodravske obale. Prošla vlast ignorirala je njihove želje, pa se iz HDZ-a nadaju kako će nova gradska vlast imati više sluha. Pozivamo mjerodavne iz gradske vlasti da obrate pozornost na problem u Strossmayerovoj ulici na način da se postave blokatori za vozila ovdje na ovo parkiralište, te da se osigura nesmetan i siguran prijelaz preko pješačkih prelaza. I zato do nekog sigurnijeg rješenja vozači i pješaci oprez.